Lijepi pozdrav svima. Evo, danas sam na ovakav način sa vama i drago mi je što mogu biti. Vjerujem da vi izdržavate ova vremena koja su nam sve zabavnija i sve zabavnija. I ja isto vjerujem da će tome uskoro doći kraj i duboko se nadam. Kao i svako od vas što se duboko nada tome. Vjerujte, niste sami. Pa evo, kao što ja osobno jedva čekam da se te sve stvari riješe, vjerujem kako je kod vas drugih. Svi smo u istome, svi smo u istim kašama, a i vjerujem da ćemo se svi uskoro i ubrzo izvući iz svih tih kaša van. Međutim, zanimljivo je kako još uvijek se ne poznaje nikako logično stanje zašto nastaje sve ovo. Znanost ne može dokučiti sve ono što bi željela dokučiti. Pa i zašto je to u konačnici tako kad je znanje jedna velika moć? Ajmo zajedno pogledati. Tako da sam danas odlučila pričati, kao što ste mogli čuti možda jednim uhom, o znanju. Kao što naš divan u psihologiji Sigmund Freud kaže, što je čovjek više besprijekorniji s polja, svana, to je više demona u njemu. I kako ću se složiti sa tim. A isto tako ću nadodati, što više toga znate, što više baratate znanjima, to ste podložni. Opet isto tako sa druge strane, veće su odgovornosti na vama. Veće su trenuci u kojima više tih trenutaka u biti kroz koje vi trebate zaista stati, duboko udahnuti, izdahnuti i zaista razmisliti da li ćete napraviti taj potez, nećete napraviti taj potez, zašto ne biste napravili taj potez i 101 pitanje. Zašto? Kako? Što? Kao što se možete sjetiti kroz video o kojima sam vam već pričala. I onda dolazimo do meni jedna od najljepših rečenica koja može postojati na kugli zemaljskoj, a koju je naš filozof Sokrat izgovorio, kao što sam u jednom videu čak i rekla. Znam da ništa ne znam. Ta magična rečenica. To je najveća moć zapravo koja postoji. Kad ti izgovoriš znam da ništa ne znam. Jer tek onda ljudi koji to zaista mogu izgovoriti su, po meni osobno, su blagoslovljeni. Zašto? Zato što kad izgovorite rečenicu znam da ništa ne znam, svaki taj utjecaj na vas, svaki pritisak, svako to moranje, svako to nenormalno očekivanje, odnosno htjela sam reći nenormalno besciljno očekivanje, iz nekog razloga, zašto ne, sad ne pada mi na pamet mi ne pada, ali tako sam rekla, jednostavno prestaje. Nema više tog moranja, nema više očekivanja prema samome sebi, očekivanja spram svojih vlastitih ciljeva. I to nestaje. Zato kažem, ljudi koji kažu u datim trenucima ne znam, nemam pojma ili ne razumijem, daju sebi napokon vremena, daju si taj trenutak odmora da zaista sagledaju sve u globalu, cijelu zbilju, što god se dešava. Iz tog neznanja u biti potvrde odmičemo se od tog moram znati, od te moći za kojom letimo konstantno. Ja moram nešto znati, ja moram nešto imati u svojim rukama, ja moram nešto sada izvući od informacija, moram nešto sada pametno reći. I tu se naravno vraćam na
reflektiram na videe kao što su kušnje i sumnje i onda i krivnja u konačnici. Ako si ti u sumnji, sada sumnjaš u sebe, pa čekaj, sad vidiš, ne znam dati taj odgovor, ali ne želite reći ne znam. I onda krene ta sumnja, ne znaš. I onda si na kušnji, onda te drugi tretiraju na taj način. Vidi, ovo nije znao odgovoriti, sve zna odgovoriti, ali ovo nije znao odgovoriti. Ha, ha, ha. I onda kreće u tebi, ne u njima, u tebi kreće krivnja. U njima je rapsodija, emocija, smijeha, zadovoljstvo, uspjeli su nekoga pokositi, tako ga fino staviti na podest srama. Koliko vama se to desilo kroz život? Pa naravno, 1.000.000 puta. A zašto 1.000.000 puta? Pa jeste rekli ne znam. Da smo rekli ne znam, ne bi nam se desilo. Ali morali smo doći do toga. Oni koji sada slušaju, velika većina možda i razumije ovo što pričam, a ovi koji ne razumijete, sugeriram vam da vam je najbolje prihvatiti sebe u neznanju. Jer kao što sam počela pričati, tek kad prihvatiš sebe kroz neznanje, znanje ti samo po sebi onda dolazi. Jer u tom trenutku ti zaista onda staneš i dobiš to vrijeme i tebi, zato što ti je potrebno možda u datom trenutku samo da ti se lagano slože kockice u glavi. I kako složiš te kockice, doslovce probudiš se, otvoriš oči i kreneš. I samo izgovoriš to znanje koje ti na nevjerovatan način dođe do tebe. Na nevjerovatan način dođe do tebe. Na koji način to onda znanje dođe do tebe? I koje je to uopće znanje o kojem ja sada pričam? To je duhovno znanje. Ali sa zemaljskim znanjem, koju velika većina ljudi barata, nismo potpuni. Samo sa duhovnim znanjem ili nebeskim znanjem, kojim isto tako polovica ljudi barata, odnosno taj dio velike većine, drugi dio velike većine, drugi dio velike većine ljudi barata, isto nije potpuno. I ta znanost onda sa kojom sam započela ovo naše predavanje danas, ne je potpuno. Nema u potpunosti odgovore. Zato što zemaljsko znanje bez nebeskog znanja ne postoji. Nebesko znanje bez zemaljskog znanja ne postoji. Zašto je to tako? Što je to satkano u nebeskom znanju, a što je to satkano toliko u zemaljskom znanju? I zašto ta dva znanja moraju ići zajedno? Nebesko znanje ili ti znanje duhovnosti je satkano od intuicije, satkano od razumijevanja, od osjećanja, od prihvaćanja i od davanja. Jednom riječju čini mudrost. Zemaljsko znanje je materijalno znanje. Ono je satkano od materije, od razmišljanja, od teorija koje se postavljaju, koje se uče, koje se prenose, ali teorija. Satkano je od verbalnog kontakta, znači od komunikacije, od razmjene informacija. I kako onda sada, kada ste čuli razliku između nebeskog i zemaljskog znanja, kako onda uopće možemo razmišljati da jedno bez drugoga uopće više ne može, a da ne ide zajedno? Kako možemo dopuštati da to dvoje razdvajamo?
Zato što uporno samoga sebe želimo udaljiti od samoga sebe. I čineći to udaljavanje, prihvaćajući moć koja je prije toga, što sam htjela reći, je lažna moć. Ta moć nam daje jednu snagu, na primjer zemaljsko znanje, ajmo to tako reći. Daje nam, ajmo ovako, ja ne kažem zemaljsko znanje, reći ću materijalno znanje, zato što svaka knjiga, svaka rečenica, sve nešto što je napisano, sve su to pretpostavke. Šta je neko rekao, kao što je Einstein govorio o teoriji relativnosti, ako sam sad dobro rekla, jer to mi sada prolazi mi kroz glavu, ali nije mogao dokazati razmjenu i promjenu čestica. Nije mogao dokazati 100% da ako se, sad ne znam točno kako se to sve zove, možda će mi doći, ali nije bitno. Kako se dva kola, ajmo reći tako, kola, vrte, zašto se jedan može vrtiti u jednu stranu dok se drugi vrti u drugu stranu? Šta nije on mogao dokazati? Da li ako stavimo to kolo na Mars, na primjer, ili na Mjesec, ili na negdje drugdje, da li će se istim inercijama, na isti način, da li će se oba kola pokretati na isti način ili obrnuto kao što se pokreću i na Zemlji? Kao što je imao primjer vidjeti. To ćete vi, fizičari, bolje znat, da ja sada ne ulazim u to, zato što sam trenutno, zaboravila to što sam čitala i gledala dokumentarac. Ali mi ostaju slike. I to je bilo prefascinantno. Mislim da se sa Borom, fizičarem, natjecao u tome. Želio je to dokazati. Ali jedan i drugi nisu uspjeli do kraja dokazati ništa. Jer nisu imali 100% sigurnost u tome da li je to zaista istina. I da li se to zaista dešava. Jedino što možete dokazati ako, na primjer, što znam, stanice uzmete iz jedne osobe i ta stanica se miče na istoj frekvenciji, istom vibracijom kao što se pomiče u tijelu te osobe. I sad ako tu stanicu odnesete u epruveti na, u drugu zemlju, ta stanica će se istom vibracijom pomicati kao što se pomiču i sve ostale stanice u tijelu dotične osobe. Znači, koliko smo mi povezani sami sa sobom, bez obzira gdje ostavimo naše tragove, svaki trag je povezan sa nama, sa izvorom. I svaki trag se pomiče, gdje god ga mi utisnuli, nosi našu vibraciju. Jer nosi vibraciju polja odakle je došlo. A došlo je od nas. Isto tako, mi nosimo vibraciju polja odakle smo došli. Došli smo s polja, došli smo od centra nečega. Neko će reći, da, došli smo iz centra majčinog trbuha. Da, okej. Ali ako dublje još gledamo, došli smo još od nekuda smo došli. Gdje je sama srž, sam bit te naše frekvencije, naše vibracije. Sad, ako razdvojimo duhovno znanje i materijalno znanje, mi filozofiramo. I najčešće se to dešava u znanostima, kao i dan danas. Uvijek postoji nešto u fizici,
u biologiji, odnosno u toj medicini, svugdje gdje god je prisutna znanost, u liječništvu, znači svugdje gdje god je prisutna znanost, postoji taj zarez koji se stavlja i nakon zareza ostaje prazan prostor. Zato što se stvari ne mogu dovršiti do kraja. Ostanemo na filozofskom sustavu, ostanemo na nečemu što izgovorimo i što kažemo, što sada zemaljski, ja ovako materijalno izgovaram, verbaliziram, što se pokušavam sjetiti nekih informacija koje sam jednom čitala, gledala, učila. Ali to su sve informacije koje su naučene informacije, koje su pokupljene informacije. Ali te informacije nemaju 100% završetak. Kao što trenutno još uvijek informacije vezano uz bolesti ili vezano uz COVID nemaju završetak. Kažu, ne znam, samoizolacija zapravo traje minimalno 10 dana. A sad odjednom su došli do toga da nije 10 dana, nego je 21 dan. Zašto je sada 21 dan? Onda kažu, pa zato što inače ljudi ne bi onda radili, pa eto 10 dana je minimalno do oporavka, ali zapravo oni su i dalje zaraženi do 21 dan. Ali opet, zašto čovjek nosi zarazu? I koji je to vid uopće, koja je to vrsta te zaraze? Tu opet postoji taj prazan prostor koji se ne zna objasniti. Znači, ako krenemo objašnjavati, krenut ćemo filozofirati. Ako krenemo objašnjavati o duhovnosti i postojanjima, drugih dimenzija, drugih svjetova, drugog postojanja, mi u potpunosti, ako samo ostanemo na duhovnom znanju, koje ne znamo pretočiti u materijalni nivo, sa materijalnim znanjima, ponovno filozofiramo. Zato što jako puno ljudi ne može to dokučiti, upravo zato što i njima fali duhovno znanje i neće moći razumjeti one koji pričaju duhovnim jezikom. Zato što je to nešto što ne znaju objasniti. Ne znaju objasniti umom. Sa druge strane, duhovnjacima je teško, duhovnim znalcima, ajmo tako, je teško objasniti zemaljce, odnosno njihove zemaljske mozgove ili ti materijalne umove koji su povezani samo sa materijalnim svijetom, vezano uz nešto što je točno napisano. Nešto što je točno neki znanstvenik od točke A do točke B dokazao. Ali opet i kad se sa njima priča, znači opet duhovnjaci zbog određenih najčešće strahova, nesigurnosti, ne žele prihvatiti zemaljske teorije. Materijalne teorije toga najčešće ko je nešto rekao, nego sve pretaču na taj duhovni, taj duhovni ne intelekt, nego intuiciju, zato što i ovi koji imaju materijalni mozak, ajmo tako nazvati, ili onda i drugi koji imaju duhovni mozak, jedni i drugi su inteligentni. Svi smo mi inteligentni. Samo je stvar gdje smo se pronašli, u čemu smo se prvo pronašli i zbog čega smo odbili materijalno znanja, zbog čega smo prvo prihvatili duhovno znanje, duhovnu svijest, a opet i obrnuto. Zašto smo odbili duhovna znanja, intuicije, zašto smo prihvatili materijalno-logički način razmišljanja? Jer isto kada razgovarate sa nekim ko ima mentalni, racionalni um,
vodi se znanstvenih, logičnim slijedom života, otkrićima, razumijevanjem života, teorijama, znanostima, ne teorijama zavjera, nego baš temeljitim znanostima. Ta osoba će uvijek stati do jednoga i neće više dalje znati objasniti. Ako kaže, pa da, znanstvenici su dokazali da na zemlji postoji čovječanstvo, i čak od početaka postojanja dinosaura. Zato što su vidjeli znanstveni dokaz stopala, okamenjenog stopala uz dinosaursku nogu, dobivanu, ne znam, koje je NASA izbacila van igrom slučaja, jel? Igrom slučaja, tako bi ja to nazvala. I sad odjednom se shvaća da zapravo zaista postojalo postojanje čovjeka i u doba dinosaura. A do prije se učilo u školi da to nije postojalo. Nisu postojali ljudi u doba dinosaura, samo su postojali dinosauri. Sad se odjednom to prihvatilo, zato što postoji prikaz. Znači, postoji slika. Sad nama, nevjernim Tomama, je napokon neko pokazao crno na bijelo. Joj, vidi, sad je crno na bijelo, sad je to nešto već drugo, sad ja u to vjerujem. Zašto? Zato što to mogu mentalno razumjeti. I tako se onda, ali opet neke druge stvari, zašto se to krilo, zašto je do toga svega došlo, ili ovo vezano uz COVID što se dešava, i uz način na koji ljudi oboljevaju, i način zašto neko ima lakše simptome, zašto neko ima teže simptome, zašto je tebi sada gubitak mirisa okusa, a tebi nije, zašto si ti imao tešku problematiku i lupalu pluća, zahvaćenu sa plućima, a tebi to tako nije bilo, ti si samo kašljao i kihao. Znači, i sad ljudi počinju komunicirati, ljudi istražuju. Mi po prirodi jesmo istraživači. Nama osobno, naš najveći problem je što se zatupimo negdje i samo prihvaćamo i prisvajamo informacije koje nam se serviraju. Kada komuniciramo jedni sa drugima, puno lakše dolazimo do odgovora. Zašto? Zato što jačamo tamo u onom sustavu nas samoga sebe koji nam je zakinut. Znači, ako čovjek je jak u duhovnom sustavu, najčešće je zakinut u materijalnom sustavu. To što sam ja rekla, nebesko znanje, zemaljsko znanje. Zakinuti smo. Kako ćemo jačati onda? Tako što ćemo, mi koji smo, na primjer, duhovno jaki, ćemo pričati sa onima koji su teoretičari, koji su jaki zemaljski. Oni koji su teoretski jaki će pričati sa duhovnima koji imaju intuiciju. Zašto? Zato što onda prestaje stvaranje konfuzija i prestaje toga da je prazan prostor u kojem ne postoje odgovori. Zato što za apsolutno sve na ovom životu postoji odgovor za to. Na apsolutno svaki odgovor zašto. Ali taj odgovor zato kad se izgovara je bolan. Pogotovo kad vam djeca vam postavljaju pitanje 50.000 puta, a zašto je to tako? A zašto sad ovo? A zašto? A zašto? A zašto? Jer vam ide na živce? Ide. Zašto vam ide na živce? Zato što nemate odgovore. A zašto nemate odgovore? Zapitajte sebe gdje vam je potrebna podrška. Na kojem nivou vas samih čuči jedna blokada? Gdje ste samoga sebe zatvorili? Gdje ste samome sebi rekli to je nešto što ja ne poštujem, to je nešto što ja ne prihvaćam u svome životu? I gdje ste tu odvojili samoga sebe od samoga sebe? Od jedinstva i bivanja sa samim sobom. Napravili smo raskorak sa samim sobom. I naravno u tom rascijepu
Samo kružen čudne stvari. Kao što je i Sigmund Freud sam rekao, i jako je dobro rekao, ali ne samo tu rečenicu, nego on isto tako imao jednu tezu, da je čovjek nesvjesno biće i on sam po sebi ne može donositi racionalne odluke i zaključke. Ko kaže? Da, mi smo racionalna bića. Da, zašto? Zato što imamo mozak. Ali opet smo kroz taj racio nesvjesni, jer imamo svijest i podsvijest. Svijest je nešto što kroz racio se donosi, odgovor je taj, ali podsvjesno sa druge strane postoji upitnik. A zašto je baš taj odgovor? Znači, kao što kažem, na sve postoji odgovori. Djeca su ta koja traže odgovore. A mi smo ti da se vratimo sebi i da ponovno budemo cjeloviti sami sa sobom. I da ponovno, prihvaćajući to da ne znamo, izgovorimo to ne znam, jer znam da trenutno ne znam. Kao što sam ja izgovorila da ne znam trenutno kako se to zove vezano za Alberta Einsteina i da li sam dobro izgovorila drugog fizičara, jer nije bitno bilo u tom trenutku. Znaju oni koji znaju i hvala im što znaju. Ali prihvaćajući to, ja ću naravno ovo ići pogledat. Jer me zanima sada. Ali nisam htjela rezat sada video da pogledam, nego ću pogledat naknadno. I prihvaćajući u tom trenutku da ne znaš, dobiješ odgovor. I odgovore možeš potražiti. I vezano uz bole što sam rekla, svaka treskavica, znači ja medicinski mogu reći da postoji groznica u tijelu, definitivno da, ili zimica, kako mi kažemo, treseš se od hladnoće, pa od vrućine, pa ne znaš šta ti je. Ok, i sad zemaljsko materijalno znanje prihvaća to kao problem, od toga stvara problem i šta čini? Problem se treba riješiti. Kako se rješava problem? Tableta. Uzmemo tabletu, bubnemo tabletu u sebe i problem je riješen. A zašto je uopće došlo do te treskavice? Pa zato što si se vjerovatno prehladio ili zarazio od nekoga. Pa zašto si se zarazio i prehladio od nekoga? Na koji način si se uopće zarazio? Pa zarazio sam se zato što sam bio u kontaktu sa nekim koji je bio zaražen. Ali zašto si se ti zarazio? Pa sad sam ti rekao, bio sam u kontaktu sa nekim koji je bio zaražen. Ja pitam, zašto je do tebe došla ta zaraza? Što se desilo u tvome tijelu da je dopustilo da do tebe dođe ta zaraza? Šta se desilo? Tvoje tijelo u datom trenutku je izgubilo zaštitu. Duhovno rečeno. Medicinski ili ti zemaljski materijalno rečeno, tvoje tijelo je zbog posla, načina života, jednostavno oslabljelo i na to oslabljenom stanju pao je imunitet koji te čuvao. Duhovno zaštita, zemaljski imunitet. Ok? Vrlo jednostavno. I sad razdvojimo samoga sebe, razdvojimo sebe od sebe, jer smo fokusom bili svugdje negdje, kao što ste mogli čuti u mojim prethodnim videima gdje sam objašnjavala šta sve od neprljavština uđe u naše tijelo, koje zovemo duhovno neprljavštine, zemaljski materijalno toksini. Uđu virusi,
Virusi su duhovno tamne energije, zemaljski su virusi bakterije. Ok. I uđe sad taj virus do nas i krene po nama šarafiti roštat. E sad, zemaljski gledano, virus je nešto što je jako loše za organizam. Duhovni gledano, virus je nešto što ti pomaže da dopreš do samoga sebe ponovno iz početka. Kako taj virus uopće pomaže tebi da dođeš do samoga sebe ponovno iz početka? Ako ti rošta po tijelu, diže ti temperaturu, boli te grlo, trebaš piti tonu nekakvih lijekova, već bojiš se koje lijekove slučajno da nemaš od njih simptome i probleme kasnije. Tonu voća i povrća jedeš, juhica, piješ tonu tekućine, stalno si na WC-u, balav si, kašlješ, slinav si, jedva hodaš, osjećaš se pijano, nestabilno. Kako taj virus tebi pomaže? Evo vidiš. Groznica kada dolazi, ona dolazi doslovce u valovima. Ne trese se tijelo svake sekunde, nego te malo popusti, pa se onda krene trest. To su kao kontrakcije u tijelu ili kontrakcije kad žena rađa. Znači, nema žena konstantno trudove, nego trudovi dolaze u amplitudama ili ti u valovima. Sad trud se penje, pa puknete, pa onda se val spusti, pa se opusti tijelo, pa opet se penje. Tako i sa groznicom i temperaturom. Penje se, pa ti zdrma sve sisteme, živčani sustav, cijeli organizam, pa se opet spusti, malo te smiri. Ali u tim trenucima, kad je groznica prisutna, na primjer, tvoje tijelo, tamo gdje ga boli, ti govori točno, izbacuje ti kroz kontrakciju i pritisak, izbacuje ti tvoju emociju na površinu. Ako mu se posvetiš sebi, ako se sebi posvetiš na taj način, ti to možeš prepoznati. Ti to intuitivno osjetiš, emotivno osjetiš. Znači, ta kontrakcija kreće, materijalno kreće kontrakcija, ali iz te kontrakcije kod otpuštanja kreće informacija. Ko telefon. Ko da ti tijelo zazvoni na telefon i ti digneš slušalicu i kažeš, reci tijelo sada, u čem je problem? Znaš, tu si sada pohranio ili pohranila bijes, ljutnju. Pa od kada? Pa od tog i tog trenutka kad si, prošao kroz tu i tu fazu života, ili kad si doživio nesreću, ili kad si izgubio nekog člana obitelji, ili kad si se prekinuo odnos, ili kad si se osjetio u potpunosti nesigurno i nemoćno sa samim sobom zbog određenih uzročnih faktora koji su te potakli na to. Tijelo ti to dojavi. Ti spuštaš slušalicu i udahom i izdahom otpuštaš to. Tražiš, praštaš samome sebi za sve to što gomilaš u sebi i dopuštaš da ide sa jednim valom dobroga iz tebe van. Ti guraš sa valom dobroga to van iz sebe. I tako u jednom trenutku se dobro debelo iznojite. Prođu vam misli, 101 misao se izreda, 100.000 puta telefon od tijela zazvoni i kaže sad je ovo u problemu, sad je ono u problemu, sad te, stisnete jetra, stisnute križa, bubrezi ili crijeva te stisnu, mučiš se da pustiš nešto iz svoga života van. Previše si akumulirao stvari, apsorbirao toga, a premalo si emotivno toga otpustio. Da, pustio si kroz sluzi, kroz znoj, kroz stolicu, ali
Svjesnost je puštat emocije, jer te emocije na kraju se neće više pojaviti. Neće se više taložiti tamo gdje su se taložile. Mi smo emotivna bića. Ne kažem da se nećete ponovno naljutiti, ali ta ljutnja neće ići na staru traumu, stare ljutnje, jer se stara ljutnja pročistila kroz bolest koju ste imali, to zvanu bolest, jel? Iščistilo se tijelo u potpunosti. Ali vi ste ti koji u datom trenutku svome tijelu za to date snagu. Svome tijelu date poticaj. Tijelo, ja sam ovdje za tebe. I tu sam da te čujem. I tu sam da te osjetim. I tu sam u želji da se vratim samome sebi. I ono što vam može pomoći, s obzirom da meni su osobno te stvari postale normalne, dolaze automatski, jer to sve na kraju bude automatski. Kao što medicinski dolaze, kažem, valovi ili nemoći, tako vam dolaze informacije isto tako automatski. Zato što napokon ste se istrenirali i napokon ste si dopustili čuti i zaviriti u samoga sebe i sagledati sebe, pa čekaj malo, pa ja neću sad popiti ovaj lijek, ili ne, ja sad neću jesti slatko ili mliječne proizvode zato što znam da će mi to utjecati ne dobro, ne volim koristiti riječ loše, ali ne dobro na moje trenutno zdravstveno stanje. Jer kad ste bolesni, slatko i mliječni proizvodi utječu na vaš limfni sustav, a limfni sustav je neizmjerno bitan, zato što pomaže radu, isto tako u tradicionalnoj medicini, radu slezene i želuca, da vam da podršku da izbacite i da ojačate imunitet i da izbacite sve van. I sa druge strane, bitno je voće, bitno je povrće. Zašto? Zato što vam daje snagu vašim crijevima. I napravite si, savršen je napitak, stvarno ujutro rano prerežite češnjak, stavite u vodu i neka stoji do navečer. I 3 sata prije nego što ste večerali, nakon 3 sata što prođe, prije spavanja, popite tu vodu, 1 decilitar, 1,5, popite tu vodu od češnjaka, da nema više unutra naravno češnjaka, ili možete ga izgrist, kako god se vama prohtije. I pijte to svaku večer i svako jutro radite novi pripravak. Zato što češnjak je prirodni antibiotik, kao što svi znate, ali jača crijeva i pokreće imunitet, stvara imunitet ponovno u crijevima. A crijeva, što sam nedavno čitala, su u biti naše baterije, naša baterija organizma. Naš kota organizma su bubrezi, naša baterija organizma su naša crijeva. I naša crijeva su ta koja su savršene konekcije sa ovim našim racionalnim mozgom, koji onda može napraviti apsolutno sve, samo ga trebamo znati usmjeriti, a ne biti slijepi i reći da, to je tako, ja ću se tako i tako sada toga držati jer je to tako. Ne, pitajte se da li je to tako i da li je to, ako nemate odgovor, da li to vama odgovara. Postavljate sebi pitanje. Nemojte biti kao kokoši u jednom tamo ograđenom imanju, u jednoj farmi iz koje ne izlazite van i mahnito letite lijevo desno ko kokoši doslovce po tom imanju, ali ste u izolaciji. Nemate pravo govora, nemate jasnoću i nemate svjesnost. A samo da malo odškrinete ta vrata od te farme, imate cijelo prostranstvo ispred sebe. To prostranstvo je intuicija koja vam dolazi. Ovo što ste se zatvorili i ta izolacija samoga sebe
je materija koja vas stisne. Znači, pustiti tu materiju i otvorite se za intuitivno, i otvorite se za osjećaje. Ne trebate za druge, otvorite se za samoga sebe, to vam je najbitnije. Neko će imati više intuicije, neko će imati manje, nebitno je. Ovisno je o poslu kojem radite, svakome je dano ono što je njemu najpotrebnije u životu. I vodite se sa time. I onda su vam sva znanja otvorena i svakim trenutkom svako znanje koje vam je zaista potrebno, ono će doći do vas. Neće vas nijedno znanje zaobići, vjerujte mi. Eto, uživajte u svakom znanju, uživajte i u svom neznanju, jer je to onda trenutak kada možete opet istraživati. I definitivno se posvećujte više samome sebi i istražujte svakim danom sve više i više samoga sebe. Ne histerizirajte, ne paničarite, dišite i puštajte. Ako se znojite, aleluja, znojim se. Ako ste 100 puta na WC-u, super, na WC-u sam. Ako trebate spavati, odlično spavajte. Jer to je ono što je vama potrebno. I to je to što vama tijelo kaže, vidi, previše si me natrpao glupostima i toksinima i informacijama i negativama i vrijeme da te sada iščistim. Odnosno da se sada ja kao tijelo iščistim od tvojih gluposti. Eto, i tvog nebrinjenja za mene. Tako da pobrinite se za samoga sebe i vratite se samome sebi. Vratite se duhovnim znanjima, mudrostima i vratite se materijalnim i teoretskim znanjima. Spojite to dvoje i u datom trenutku kad će zaista vam biti potrebno da znate što dalje trebate činiti, dobit ćete odgovor. Do tada uživajte mi. Pozdrav!